Poštovana gospođo potpredsjednice, i zbog nas ovdje u Saboru i zbog javnosti, djelomično prihvaćanje amandmana i brzinom čitanja koje je kolega Grbin napravio, a uz prethodnu konstataciju da je amandman SDP-a koji regulira istu situaciju postao sastavni dio zakona u kojem odredbe o priječenju kandidatiranja nisu ni približno slične, kako se može djelomično prihvatiti amandman kolegice Holy uz amandman Kluba zastupnika SDP-a? Kakva je to tada zakonska odredba o zabrani kandidiranja? U jednom za sve s rehabilitacijskim rokom, u drugom bez rehabilitacijskog roka, po onome što sam uspio pratiti, i za koja kaznena djela? Ja vas molim, ili odredite, dajte stanku, ili napišite kako će ta odredba zakona glasiti prije no što se izjašnjavamo zakon. Ovo je protuposlovničko ponašanje, izigravanje i živa smijurija. Naprosto nevjerovatno što ste napravili sad. Ono što ste u utorak proglašavali upitnim, pišete svoje amandmane, prihvaćate tuđu izmjenu u obliku, kolegice, i radite kupleraju zakona. Kolega Lesar, možete da tražite stanku, ali ovako ne možemo raspravljati. U toku je glasanje, ako želite govoriti, tražite stanku.